Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, neka su njegova milost i mir s poslanikom Muhammedom alejhi selam, njegovom porodicom i njegovim sljedbenicima. Neka su njegovi blagoslovi na sve bosanske šehide i sve dobre ljude. Draga braćo i poštovane sestre, na kraju smo Ramazan Šerifa, blagoslovljenog mjeseca ispunjenog mnogostrukim prilikama za postizanje velikih i trajnih blagodati. Ramazan je zaista vrijeme svekolikog dobra. Ramazanski ibadeti su nas duhovno ojačali. U namazu i postu smo pronalazili svakodnevni mir i zadovoljstvo. Noćima smo neumorno bdjeli u obavljanju teravih namaza i upućivanju iskrenih i najljepših dova gospodaru svjetova. Osjećali smo neiscrpnu snagu i bili ustrajni. Naše intenzivno druženje s Kur'anom Kerimom okrijepilo nas je ljepotom njegove riječi i pomoglo nam da sveobuhvatnije razmišljamo o istinitoj i spasiteljskoj poruci ove jedinstvene knjige. U velikoj smo nadi da smo ostvarili više razine bogobojaznosti i plemenitosti i da smo uzvišenom Bogu bliži i miliji. U ovom časnom mjesecu smo iznova učili, ali i znatno uvećali spoznaje da su ibadeti naša suštinska potreba. Pokreću nas na kvalitetno poimanje dobra i jačaju svijest o njegovoj neophodnosti. Ibadeti zahtijevaju i omogućavaju da naša djela budu oplemenjena vjerom u jednog Boga iskrenim nijetom, odnosno da naše vjerovanje ima konkretizaciju u dobrim djelima i lijepom ponašanju. Zato se upravo s ostvarenom cjelinom ramazanskih pregnuća može najbolje osjetiti kako vjerovanje i dobročinstvo uzdižu ljudsku dušu na prijestolje časti i dostojanstva. A kada je uzdignuta na tu deređu, duša je zaštićena od pada u provaliju nemara i raskalašenosti i od poniženja na oba svijeta. Braćo i sestre, svi koji su bili istrajni na blistavom ramazanskom putu zaslužni su za preporod našeg zajedničkog duhovnog stanja i za jačanje našeg plemenitog džemata. Allahu uzvišenom se zahvaljujemo na uputi koju smo u proteklom mjesecu slijedili i na blagodatima kojima nas je opskrbio. Iskažimo tu svoju zahvalnost riječima i djelima i potvrdimo je srcem. Molimo svemogućeg da nam podari mudrost i snagu da se dostojno brinemo o svojoj zajednici i domovini. Sa čvrstom vjerom i iskrenom dovom, sa spremnošću na samoprijegoran rad i zajedništvo, muslimani u ovoj zemlji nikada neće izgubiti nadu. I bit će postojani čuvari onoga što im pripada. Čuvat će svoje vrijednosti i njegovati lijep odnos prema svim ljudima. U danima naše najveće radosti, a to bajramski dani zaista jesu, sjetimo se onih kojima možemo pomoći i olakšati im lijepom riječju i dobrim djelom. Svim muslimanima, vjernicima u ovom dijelu naše domovine, Bosne i Hercegovine, svim džematlijama Muftiluka Tuzlanskog, upućujem srdačne čestitke povodom ramazanskog bajrama. Bajram Šerif Mubarekosu.